U emisiji Kulturni mozaik ovoga petka radost mi je i zadovoljstvo pozdraviti umjetnicu Ivanu Bilić-Antičević, magistru edukacije likovne kulture i likovne umjetnosti iz Splita, suprugu i majku, koja je svojim slikama obogatila božićne izložbe koje se još uvijek mogu pogledati u Splitu i Zagrebu. Dobar vam dan, gospođo Bilić-Antičević, i dobrodošli u program Radio Postaje Mir Međugorje. Hvala lijepa na pozivu. Svako dobro. Završili ste gimnaziju, potom ste upisali i završili Umjetničku akademiju u Splitu. Kada ste se i kako počeli baviti slikarstvom? Pa baš slikarstvom ozbiljnije. Znači kad sam završila fakultet posvetila sam se malo više obitelji, tako da zapravo prvi moj ozbiljni angažman što se tiče slikarstva je bio kad sam radila križni put za crkvu Gospe u Siti. Tad su mi djeca već nekako bila malo veća da sam ih mogla i ostaviti i više se baviti slikarstvom. Tako da u biti tek od tad počinjem malo više slikati, izlagati i evo na tom polju se malo više angažirati. Gdje ste do sada izlagali? Samostalno, skupno, na izložbama? Znači na skupnim izložbama ih je bilo dosta, a samostalno sam tek zapravo ove jeseni imala svoju prvu samostalnu izložbu. Slike koje su tada nastale su bile povodom ilustracija za knjigu autorice Marije Grgić. Kad sam pročitala knjigu i kad me ona pitala za ilustracije, na neki način sam se odmah oduševila jer je to bila jedna drugačija knjiga od svih drugih knjiga o majčinstvu, jer je govorila o ženi na jedan nefeministički način i slavila je i život i trudnoću i sve te teškoće koje žena proživljava i u trudnoći i odgajajući djecu i provodi besane noći, ali na jedan takav lijep i dojmljiv način koji pruža zapravo nadu i radost, što mi danas u medijima ne možemo čitati o tim teškoćama na jedan takav način koji je pun nade, nego uglavnom to svi predstavljaju kao neki teret i kao nešto što je jako težno i ajme ko će se odlučiti imati više od 2 djece, to je stvarno previše. Tako da kad sam pročitala tu knjigu i Marijine misli o toj knjizi, odlučila sam se vrlo rado raditi ilustracije i nakon tih ilustracija su zapravo nastale i slike većih formata koje smo onda izložili u sklopu predstavljanja knjige. To je zapravo bila vaša prva samostalna izložba? Je, da, to je bila prva samostalna. Hoćete li s tom izložbom ići još nekam u neke druge gradove? Imamo u planu. Marija je rodila nedavno, tako da čekamo da ona malo se oporavi, pa ćemo onda vidjeti kako ćemo to dalje izlagati, a ja imam neke druge planove za neke druge teme vezano za samostalnu izložbu, samo eto malo sam sa vremenom škrta, pa kad budem imala dovoljno vremena, nadam se da će to biti ove 2019. godine, da ću uspjeti malo više se angažirati za samostalno izlaganje. Osim ovih ilustracija radili ste i portret za roman o Alojziju Stepincu. To je isto bilo na neki način baš volim kad me ljudi pitaju da im ilustriram ili knjige ili neku narudžbu koja mi baš sjedne. I na primjer tako mi je i tako taj portret Alojzije Stepinca baš došao u nekom trenutku kad sam ja isto imala neke svoje dileme i dvojbe i kad me gospodin Marlon pitao da mu napravim portret Stepinca, on je stvarno nastao u jednom dahu, tako reći. Malo sam čitala o Stepincu i taman se poklopilo da sam i molila i neke devetnice Alojziju Stepincu kad me on pitao, tako da mi se nekako sve poklopilo da baš ta slika tako nastane na taj način na koji je nastala. Evo sad ste rekli kako ste se molili Stepincu i kako ste čitali možda i njegov životopis. Nekako kad razgovaram sa umjetnicima, onda oni često ističu kako kada stvaraju djela zapravo trebaju ući u tu duhovnost dublje, u tu duhovnu dimenziju onoga što stvaraju, pa i bolje se upoznati sa životom svetaca. Jer to na neki način i nama pomogne da uspijemo predočiti ono što je stvarno taj lik proživljavao, što se događalo, jer u biti umjetnost sama po sebi i nije ona prava ako nema neku dublji smisao, neki dublji poruku i ako se u toj slici ne traži i ne traga za onim duhovnim. Sam portret po sebi ako nema tu dozu nije dobar portret. Tako da nekako svaki taj potez i sve one misli o čovjeku koji je portretiran
se trebaju vidjeti i odraziti u nanosima, u potezima i općenito u cijelom likovnom dijelu. Što je za vas umjetnost? Što želite poručiti kroz svoje slike? Bile one vjerskog ili nekog drugoga motiva? Pa u biti želim poručiti ljudima dobro i želim u ljudima probuditi neku nadu, jer za mene je umjetnost nešto uzvišeno i kako smo taj dar dobili od Boga, nekako mislim da mu trebamo taj dar razvijati u tom smislu da ljude vodimo k Bogu. Jer kako će naše srce ispuniti bilo što i bilo tko ako ga neće ispuniti onaj koji ga je stvorio i koji je osmislio to srce. Tako da umjetnost ako ne vodi dobro, ako ne vodi čovjeka svrsi, za mene nije dobra umjetnost. Danas smo svjedoci kako je ta umjetnost dosta i destruktivna i po medijima je dosta cijenjena ta umjetnost koja šokira, koja zapravo baca u očaj. Ja kad stanem ispred nekih slika današnje suvremene umjetnosti, ja se ne osjećam dobro. A nekako mislim da to nije smisao umjetnosti i da nam Bog nije dao takav dar i taj dar da bi nas to šokiralo i da bi nas to izazivalo neke takve osjećaje koji su mučni, nego baš može izazivati mučne osjećaje ukoliko oni opet vode dobro. Ja sam napravila jedan križni put koji je hiperrealističan, koji je pun krvi i brutalan je i ono, na primjer moja svekrva kad je došla u atelje i kad je vidjela te slike, ona se pokrila po glavi i izašla je van, njoj je to bilo strašno. Ali htjela sam time pokazati ne neku brutalnost koja ostaje na tome, nego Isus je to proživio radi mene. Ako je on mogao toliko trpjeti i toliko podnijeti boli radi mene, pa zar ja sam htjela šokirati na način da se ja stresem, jer tako sam se ja stresla i šokirala kad sam gledala film Pasija. To je znači bio prvi trenutak u mom životu, tad sam bila u gimnaziji, da sam ja počela stvarno razmišljati, što je on sve proživio radi mene? Pa ako je on toliko krvario radi mene, pa ako me ništa na ovom svijetu ne može uzdrmati, valjda bi me to trebalo uzdrmati i poticati da budem bolja osoba. Tako i taj križni put, on šokira, ali želi šokirati na način da u čovjeku opet potakne dobro. Tako da htjela bi da cilj mojih slika uvijek na kraju bude za dobro i za nebo i da čovjeka vodi svrsi, jer čemu sve na ovom svijetu ako ne dođemo u nebo. Tako i ta umjetnost, ako ne potiče da ljudi propitivaju, da razmišljaju o sebi, o svom životu, o svojim postupcima, ne znam. Mislim, to je moja vizija umjetnosti. Vjerojatno da me sad slušaju neki povjesničari umjetnosti ne bi se složili sa mnom, ali evo, ja imam tako svoje mišljenje. Najviše vas zaokupljaju vjerski motivi, međutim ima i drugih motiva kao što su krajolici. Što vam daje inspiraciju za ono što slikate? Pa uglavnom, ako ja nešto doživim, ako ja promatram nešto pa se dogodi neka iskra da, ne znam, da sam u tom trenutku ja nešto doživjela, bilo da sam nostalgična za svojim krajem, bilo da... Uglavnom, ako se nešto u meni prelomilo dok promatram nešto, onda odlučim to prenijeti, znači tu neka svoja pitanja, neke svoje ili nadanja ili čak i strahove, nekako tome potakne da možda nešto stvorim. Angažirani ste i u udrugama, građanskim inicijativama kao što je obiteljsko obogaćivanje u ime obitelji. Što vam znači angažman u tim udrugama i što je zapravo cilj angažiranja u tim udrugama? Pa u ime obitelji zato što ona brani obitelj, a danas je obitelj jako ugrožena i ja kao vjernik i kao osoba koja smatra da je obitelj svetinja nisam mogla šutjeti na ono što se je događalo, bilo za referendum o braku, bilo za, evo sad, nedavno je bila aktualna Istanbulska konvencija. Nekako mi to ne da mira da ja šutim i da govorim ok, što mi sad tu možemo, nego htjela sam dati one talente i ono što ja mogu dati pa da budem mirna, makar to i na kraju ne uspjelo. Makar i taj prosvjed o Istanbulskoj konvenciji nije urodio onim plodom koji smo mi očekivali, ali nekako sam mirna da sam dala ono sve od sebe. Isto tako, općenito u životu volim
razmatrati onu prispodobu kada je Isus podijelio talente i kad je došao kraj, kad stanem pred Boga, pitat će me jesam li one talente koje mi je on dao iskoristila na valjan način. I uvijek me je strah ako stanem pred njega i izložim na neki način taj karton sa talentima da nemam propusta, nego pa makar eto to ne ispunilo onaj smisao koji je bio, ali da sam ja mirna, da sam dala sve od sebe. Tako i za evo i te udruge. Gdje se vaša djela mogu pogledati i evo možda nekakvi planovi za budućnost da nam ipak nešto malo otkrijete? Znači, trenutno je aktualna izložba u galeriji Vinko Dragonja u Splitu. Tu sam izložila jednu sliku vizitacija i u Zagrebu su dvije izložbe božićne. Jedna je u hotelu Palace na Zrinjevcu, a druga je u Sesvetama. A planovi za budućnost, pa ne znam, ja sam u biti dosta otvorena. Imam neke svoje vizije, ali na kraju od tih vizija se dogodi nešto sasvim drugo. Tako da počela sam stvarati nastavak slika na vjeđama djevojčice i htjela bi malo dublje ući u tu na neki način. Nije to problematika, ali htjela bi se baviti tim pitanjima majčinstva, roditeljstva, braka i obitelji, jer nekako mislim da danas društvo vapi i čezne za tim da na jedan zdrav način to predstavimo. I isto nekako tu osjećam se pozvana da svjedočim o tome da je brak zajednica muškarca i žene, da su djeca dar Božji, da su djeca blagoslov i evo nekako htjela bi se malo više s tim pozabaviti, pa ćemo vidjeti. Ja vam želim da ustrajete u svojim namjerama i u svojim ciljevima i da vam se naravno svi ti ciljevi i vaše želje ostvare u ovoj godini. Zahvaljujem vam za gostovanje u našem programu. Hvala lijepa. Dragi slušatelji, s nama je u proteklim minutama bila umjetnica, slikarica Ivana Bilić-Antičević iz Splita. Razgovarali smo o likovnom stvaralaštvu, umjetnosti, o svemu onome što ona stvara, naravno i o planovima za budućnost. U Zagrebačkoj katedrali večeras u 18:30 bit će održan koncert Sjećanje na Gvozdansko 1577-1578. U našem programu pozdravljam koncertnog orguljaša gospodina Edmunda Borića Andlera, umjetničkog voditelja udruge Zvuci tišine, koja je organizator ovoga koncerta već 5. godinu zaredom. Dobar vam dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan i vašim slušateljima. Evo, kao što ste vi najavili, večeras u Zagrebačkoj katedrali jedan lijepi koncert, ali neće to samo biti koncert, nego i priča s kojom ćemo upoznati naše Zagrebčane. Tko će nastupiti na ovome koncertu i tko će uopće nastupiti na programu u Zagrebačkoj katedrali? Kakav ćete program imati? Večeras, dakle u 18:30, evo drugi put za redom da nam dolazi Vojni simfonijski orkestar Hrvatske vojske na čelu sa maestrom Miroslavom Vukovojcem Duganom, a njihova i naša gošća će biti mlada sopranistica Josipa Bilić, inače studentica Muzičke akademije u Zagrebu, u klasi gospođe Lidije Horvat-Dunjko. Josipa Bilić ima iza sebe čitav niz već nagrada i priznanja, iako je tek studentica, ima već zapaženu koncertnu priču, a program je znači prožet i europskim i hrvatskim skladateljima. Uz europske skladatelje tu je nezaobilazni Johann Sebastian Bach, Giuseppe Verdi, Handel, Fauré, Frank, Grieg, ali što se tiče naših hrvatskih skladatelja, tu je mladi skladatelj Robert Mihovilić, zatim Franjo Dugan, koji inače je bio skladatelj, ali i orguljaš Zagrebačke katedrale u svoje vrijeme, i jedna hrvatska narodna božićna pjesma Kyrie eleison za kraj, jer svi znamo zapravo božićno vrijeme, dakle počelo 25.12. i traje. Dakle, pa su se evo potrudili staviti jednu lijepu božićnu hrvatsku pjesmu na program. Moram reći da je ulaz slobodan. Što se tiče samog programa, jako je lijep, prijemčiv, publici dovoljno seriozan. Samo ću izvojiti Ave Mariju Giuseppe Verdija, jedna od najljepših Ave Marija koja je ikad napisana u europskoj i svjetskoj literaturi. Tu je dakle Handelova Sarabanda, isto je jedna poznata skladba. Znači jako lijepi program za one koji možda i nisu veliki slušatelji klasične glazbe. Ovaj program im zasigurno neće biti dosadan, već dapače.
Svi oni koji dođu večeras u Zagrebačku katedralu imat će se prilike upoznati sa hrvatskim herojskim epizodama i neprocjenjivom hrvatskom baštinom Banovine, a posebice priče o Gvozdanskom. Točno. Dakle, kolega Damir Borovčak i ja se trudimo svaki na svoj način, sa naravno timom ljudi, čim više promovirati Banovinu, njeno kulturno nasljeđe, ali i su onu povijest koja je zaboravljena, koja je namjerno potiskivana tijekom Jugoslavije, a ruku na srce, evo, već živimo u samostalnoj Hrvatskoj, pa još uvijek se puno toga ne poznaje i ne prepoznaje. Dakle, na ovom koncertu večeras, osim sviranja, kroz program će nas voditi gospođa Lady Oreb i koja će zapravo u nekim pauzama koncerta ispričati priču o Gvozdanskom. Zašto je to bitno? U trenutku otomanskog prodiranja na zapad, nakon što su pali hrvatski povijesni kraljevski gradovi Vrbas, Kaštelo, današnja Banja Luka, Bihać, Kladuša, Jajce i tako dalje, hrvatska obrana se pomakla na rijeku Unu i tada je, dakle, naprosto su se tad morali svi zbrojiti, jer se u tom po hrvatskom Pounju, ono što danas zovemo i Banovina, su se nalazili rudnici iz kojih se financirala obrana hrvatskog i mađarskog kraljevstva, jer su oni rudnici u okolici Kaštela, Vrbas, Bihaća i tako dalje već tad bili pali u otomanske ruke. I jednostavno je bilo bitno sačuvati Kaštel Gvozdansko. Bilo je tu mnogih bitaka u hrvatskoj povijesti. Zašto je ova bitka bitna? Zato što posada koja brojila 300-tinjak članova nije htjela predati Kaštel Gvozdansko niti rudnike u turske ruke, već se jednostavno hrabro suprotstavila vojsci od nekih 10.000 turskih vojnika koji su se spustili u Pounje, ne bili zauzeli i zadali konačni udarac hrvatsko-mađarskom kraljevstvu. U tome nisu uspjeli, znači mislili su da će to obaviti prije jesenskih kiša, nisu to obavili, znači opsada je krenula 1577. godine Gvozdanskog i da bi 1578. Gvozdansko palo, ali ne zahvaljujući turskoj pobjedi, nego zahvaljujući pobjedi jedne ekstremno jake zime. Naši branitelji, hrvatski branitelji Gvozdanskog su ostali sami, bez hrane, bez ogrijeva, nekoliko dana nije bilo otpora iz Gvozdanskog, kako bilježe turski kroničari, i Turci su mislili da to može neka klopka, ali ipak su provalili u Kaštel Gvozdansko i bili su zatečeni prizorom od nekih 300-tinjak promrzlih ljudi koji su jednostavno, znači, smrzli se na mjestima na kojima su čuvali stražu, boravili i tako dalje. Turci su to smatrali svojim porazom, ne svojom pobjedom, i odali su pijetet hrvatskim žrtvama, braniteljima, da ih se pokopa po kršćanskom katoličkom običaju. Dakle, da ne duljim sad priču, najbolje je tu priču ispričao, odnosno iznjedrio u današnje doba gospodin Damir Borovčak u svojoj knjizi, na čijoj smo promociji bili prije koji dan ovdje u Zagrebu, znači na novom proširenom izdanju, i veliko hvala gospodinu Borovčaku koji brine uopće o epizodama hrvatske povijesti na Banovini. Znači, bit ovog koncerta u katedrali, ne bili mi kroz glazbu i kroz priču našim Zagrebčanima približili nešto što se tiče hrvatske povijesti iz Banovine, a i u konačnici ih potakli da kad dođe proljeće, ljeto, jesen, odu na izlet na Banovinu, koja je zaista jedna od najljepših hrvatskih regija, danas potpuno raseljena i seljena, i to sve skupa. Dakle, bit ovog koncerta nije koncert radi koncerta, nego naprosto da s pričom približimo prošlost i kulturnu baštinu Banovine. Usprkos i zadnjem Domovinskom ratu, kada je jako puno baštine na Banovini gotovo 100% uništeno, naročito one sakralne, crkvene, evo, ipak su ostali ti povijesni gradovi, povijesni burgovi, kašteli, koji bi mogli doprinijeti jednoj turističkoj obnovi Banovine i zapravo njenoj promociji, i to nam i je bit, dakle, da ovu priču iz povijesti ne pričamo s nekom prevelikom patetikom, nego ne bili na temelju toga napravili jednu ljepšu odskočnu dasku za hrvatsku Banovinu i hrvatsko Pounje, da naprosto ljudi to prepoznaju kao nešto lijepo, nešto gdje mogu provesti svoje vikende, svoj odmor i zapravo uživati u netaknutoj i čistoj prirodi. Nadam se da ćete uspjeti s ovim koncertom, ali i cijelim ovim projektom koji se organizira u organizaciji udruge Zvuci tišine. Hvala vam lijepa što ste bili naš gost i naravno svi su pozvani doći večeras u Zagrebačku katedralu. Ulaz je besplatan na koncert Sjećanje na Gvozdansko. Točno. Hvala puno vama što nas pratite i svako dobro. S nama je bio, dragi slušatelji, koncertni orguljaš, gospodin Edmund Borić-Andler, umjetnički voditelj udruge Zvuci tišine koja organizira večerašnji koncert u Zagrebačkoj katedrali.